Gost vijesti Al Jazeera u Zagrebu je Milivoje Žugić, advokat koji zastupa dio hrvatskih štediša Ljubljanske banke. Gospodine Žugiću, kako vi komentarišete sadržaj sporazuma? Koja je tu konkretna korist za hrvatske štediše, odnosno ima li je uopšte? Koriste nema nikakve, međutim postoje potencijalne mogućnosti štete. Ako bih htio na neki način rezimirati ono što se danas potpisalo sa stajališta štediša takozvane neprenesene štednje, onda bi se to moglo rezimirati u sintagmi Hrvatska i Slovenija suzama ne vjeruju. O ljudima, a radi se o 130 tisuća ljudi koji još uvijek imaju važeću knjižicu, štednu knjižicu, deviznu štednu knjižicu Ljubljanske banke, uopće se ne vodi računa. Vi već 20 godina predstavljate dio hrvatskih štediša Ljubljanske banke. Šta dalje sa neprenesenom štednjom? Na koje načine te štediše sada mogu ostvariti svoja prava i tražiti odštetu? Pa gledajte, sada je bjelodano jasno da onim ljudima koji imaju deviznu štednu knjižicu Ljubljanske banke, a do sada nisu pokrenula nikakav sudski spor, vjerujući da će se njihovo pitanje ipak riješiti, da toga neće biti. Nada za to je današnjim danom u cijelosti umrla. Tim ljudima ostaje na raspolaganju samo dvije mogućnosti. Da svoju štednju zaborave ili da tuže. Pri čemu, da ne zaboravim ono što sam ranije rekao, ovaj sporazum moguće i pitanje njihovih tužbi otežava. Banka za međunarodna poravnanja dva puta je već odbijala da riješi pitanje hrvatske štednje u slovenskim bankama. Ima li mogućnosti sada da pristane i iz kojih razloga bi sada mogla pristati da riješi ovo pitanje? Gledajte, prvo ne treba mistificirati pokroviteljstvo Banke za međunarodna poravnanja. Ona nije niti sud, niti arbitraža. Njihovo pokroviteljstvo, lišeno svih mitova, znači samo to da će ona ugovornim stranama, ako one to budu htjele, u krajnjoj liniji ponuditi jedan dugački stol, nešto kave, biblioteku, ako im nešto ne bude jasno od financijskih i pravnih pitanja koje će se tu neminovno pojaviti i možda kojeg eksperta da nekome od pregovaračkih strana nešto razjasni sa stajališta možda knjigovodstva, možda prava, ako mu ne bude jasno. Hvala vam najljepša na izdvojenom vremenu. Uživo iz Zagreba bio je to advokat Milivoje Žugić. Hvala vam.